kao film Mad Max. Djeca od 5-6 godina na zimi igraju čovječne utice s majkama, ja dolazim, skoro se rasplačem. Krovova smo u prvom danu rješili jedno 6-7. Teško, znači vidim to sve, ne znam, meni je to dosta teško palo. Kažem, ne znam kako je bilo u ratu, ali evo, Lacije, branitelj, kaže da je materijalna šteta od ovog potresa puno boja. O, duplo. Je li puklo šta? Da, ja sam. Je li puklo šta? Nije puklo i ovdje. Zidovi su pokucali od jedne sobe, druge, treće, gore u potkrovlju, dole podrum, sav ispucan. Držim ga. Ako? Treba tu za podložiti nešto. Možeš ga držati, idemo gore pone drvene. Moj hendikep mi ne otežava posao, ništa strašno. Nastradao sam pod vlakom u bizarnoj nesreći 2014. godine u Austriji. Di ga učem? Pa tu njemu pripremi tamo i veliku semeri. Ja sam hrvatski reprezentativac u parabiatlonu, bavio sam se još i paratriatlonom, paraatletikom, biciklizmom. Osvojio sam zlato i dvije bronce na utrkama svjetskih kupova u paratriatlonu. Sudjelovao sam na paralimpijskim igrama u Pjongčangu 2018. godine. Samo godinu dana nakon što sam prvi put u životu stao na skije. Za mene nositi nacionalni dres je jedan od najvećih časti i ponosa. I da mogu, ne bih vratio vrijeme natrag, jer sve što mi se dogodilo poslije nezgode mi je otvorilo nove vidike, nove horizonte, nove mogućnosti, nove poglede na svijet. Postao sam kvalitetniji čovjek, svjesni svojeg postojanja i svojih zadataka na novom svijetu. Sjajno, bravo, bravo, sam stoji, vidi kako sam stoji. Odlično, hoće probati malo hodati. Odjedno me promijenilo puno više nego od nesreće. Tu sam potpuno napravio reset u svojem životu za 180 stupnjeva i počeo sam potpuno drugačije gledati i na život i na sve što se događa oko mene. I eto, tako da mogu reći da u životu, da me Bog blagoslovio lijepim životom. Moje dijete ima cerebralnu paralizu koja je posljedica krvarenja trećeg stupnja u mozgu za vrijeme trudnoće, problematičnog poroda. Srećom, njegove problemi su se odradili samo na motoriku. Optimistični smo, od osnovne škole bi trebao prohodati. Kleknuti na drugu nogu. Šta radiš? Čizmeka. Evo gac. Mi ćemo sjeći malo sanjkati. Ovdje ima jedna lijepa nizbrdica.
dao mi je motivaciju da dođem ja ovim ljudima pomoći u Petrinju, Sisak i okolna sela i ponosan sam na Tonija i radi tog sam došao. I da damo motivacije drugim ljudima da dođu pomoć. Mijenja stvari i stvarno duh mu je, kažem, meni osobno daje inspiraciju na neki način. Kome ne bi? Jedna osoba o kojoj bi trebali ljudi razmišljati malo više, što znači biti invalid, a što znači biti hrabar. Sretno sve u životu, da ne bude više potresa i da stvari krenu na bolje. Hvala vam puno. Toni je klasični primjer onoga čovjeka koji mijenja sebe i koji mijenja svijet na bolje. Znači, ovakvi primjera bi trebalo nam više pokazivati i više biti zastupljeni u svim medijima. Svojim pristupom on pokaziva drugima put, kako zapravo u životu ne postoje prepreke barijere. To je putokaz da nikad ne smijemo odustajati, a to je on živi dokaz. Svaki čovjek može više nego što misli. Uvijek ima više opcija nego što se čovjek učini. Samo treba vjerovati u bolje sutra, treba se pokrenuti, dići iz kauča, izaći van i vjerovati da će bolje sutra doći. Moja poruka je svima, krenite, nemojte čekati, nemojte trošiti dragocjeni život, cijenite ga. Koliko god da je teško, kad god da je mučnina u želucu, depresija, škrgut zubima, treba samo preživjeti i stvari će se promijeniti.